Iza nas je skoro pa još jedna poljoprivredna sezona koja je bila vrlo zahtjevna zbog klimatskih promjena koje su dobrojenske krize, odnosno rata u Ukrajini, isto tako i zbog ovih globalnih poremeća. Da nam se uvodno obrati i da nam kaže zapravo strategiju podrške za poljoprivredu, koji su ciljevi i što je ono što... Pustite da vas i ja sve lijepo pozdravim u ime cijele podrške i naravno svoje osobno ime i zahvalim što ste odvojili vrijeme za ovo naše malo druženje. Svjesna sam da još uvijek postane tradicionalno, da se svake godine okupimo i da i na ovaj način otvorimo i jedan kanal komunikacije. Jer evo, ja ću malo govoriti o planovima Podravke i onome kako se vidimo u poljoprivredi, ali isto tako, barem ja očekujem da će ova prilika biti i trenutak da malo i od vas i ja osobno čujem, ne samo Dalibor ili ljudi koji su svaki dan u poljoprivredi, kako vi vidite našu suradnju, gdje vidite probleme, gdje vidite priliku da ta suradnja ide još i bolje. Aktivnosti sa nama je gospođa Nataša Mikuš-Žigman, koja se u Podravci bavi pitanjima održivosti, zelene transformacije, klimatskih promjena, smanjivanja emisije CO2 i svih ovih drugih novotarija i modernih tema o kojima se puno govori. Poslovnim planovima, u našim strategijama, odnosno kada kažem poljoprivreda, onda mislim proizvodnja povrtlarskih kultura za potrebe naše proizvodnje ima veliko značenje i u idućim godinama imat će još i veće. Možda je postao jedno vremensko razdoblje u kojem Podravka nije obraćala toliko pažnje i pozornosti na proizvodnju poljoprivrednih sirovina za svoju proizvodnju. Možda je postojalo razdoblje u kojem se više orijentirala na uvoz, na povjerenje da će najbolje i najjeftinije sirovine pronaći na tržištu. To je vrijeme zasigurno završilo i to je vrijeme zasigurno i za nas. I to iz dva razloga. Jedan je jedna neumitna viša sila, da se tako izrazim, tržišta koja je pokazala da takve pretpostavke da se mogu poljoprivredni proizvodi lako, brzo, jednostavno i kvalitetno uvesti u stvari nisu više točne. To nam je svima pokazao COVID. A drugi razlog za ovakav možda zaokret Podravke u odnosu prema poljoprivrednoj proizvodnji jesu i naše poslovne odluke, jesu i naši poslovni planovi koji su vrlo ambiciozni, a koji onda zahtijevaju da imamo i kvalitetnu sirovinu i dostupnu sirovinu i da tu sirovinu imamo relativno blizu. Jer samo kontrolirajući i imajući sigurnost opskrbe možemo računati na rast proizvodnje naših gotovih proizvoda, a ta računica naravno nije baš sasvim jednostavna, jer svima nama klimatske promjene kvare ta očekivanja, mijenjaju jednostavno svijet oko nas i zbog toga barem smo mi kao uprava zaključili da ona jedna provedba stare narodne uzdaj se u se i svoje kljuse ovdje ima jednu jako dobru primjenu, jer uvoz, troškovi transporta, pitanje kvalitete sirovina, sve nas to navodi da u stvari puno jasnije i puno čvršće se u toj proizvodnji moramo sami angažirati. Navodnjavanje, uložena su i značajna sredstva u mehanizaciju, što su, barem ja mislim, vrlo jasni znaci da Podravka u tom segmentu misli ozbiljno
i da ne samo u vlastitoj proizvodnji, nego i u suradnji sa vama, kooperantima, želi biti pouzdan partner, partner na koga možete računati i partner sa kojim u jednom dužem vremenskom razdoblju ćete moći i dogovarati proizvodnje i dogovarati druge sastavnice u suradnji sa kooperantima, što u sadnicama, što u savjetu, što u svemu onome što svakodnevno razmijenjujete sa našim sektorom poljoprivrede. Povrtlarskih kultura, dakle sve ovo o čemu ja govorim, rečeno na jedan drugačiji način, je tiče se u stvari povrtlarskih kultura. Naravno da mi jesmo jedan od najvećih kupaca žitarica u Hrvatskoj, to ćemo naravno ostati i u buduće, ali nabavu žitarica ćemo obavljati kao i do sada. Hrvatska je veliki proizvođač žita i kada govorim o razvoju kooperacije i razvoju odnosa sa kooperantima i povećanju odnosa sa kooperantima, onda u prvom redu mislim na povrtlarske kulture. Što se tiče upravo povećanja proizvodnje, povećanja angažiranih površina, to će u idućoj godini biti vezano uz rajčicu. Vjerojatno svi znate da je u tijeku u Varaždinu izgradnja novoga pogona za primarnu preradu rajčice. To je investicija u tehnologiju na tvornici Kalnik vrijedna više od 100 milijuna kuna, odnosno znači nekih između 15 i 17 milijuna eura. Ta će tehnologija i ta će tvornica biti dovršena na proljeće, to znači da se radovi odvijaju, a sama tehnološka linija će početi dolaziti na proljeće sa ciljem da otprilike do svibnja ona bude montirana, bude uštimana, bude provedena probna proizvodnja na sirovini koju ćemo na neki način nabaviti iz krajeva gdje je moguće kupiti tako rano sirovinu. Za trebati godišnje poljoprivrednih površina oko 300 hektara za proizvodnju industrijske rajčice. Stoga smo ove godine pokrenuli i na određeni način pilot projekt, testni projekt u kojem su sudjelovali neki od vas, u kojem su neki od vas mogli vidjeti kako im ta proizvodnja, da se tako izrazim, leži, kako to sve ide, koliko je zahtjevno. Prema informacijama kojima ja raspolažem, mislim da je taj test prošao dosta dobro, naročito kod kooperanata, i da oni koji su se ove godine odlučili za takav korak su imali i relativno dobre prinose za prvu godinu, a isto tako naučili smo i neke lekcije o mogućim rizicima koje nam se tu mogu javiti i kako i ta sama proizvodnja reagira na klimatske i druge promjene koje nam se dešavaju. Zahvaljujem što ste mi dali mogućnost da nešto i govorim. Sigurno da bi najprije u ime istarskih proizvođača i u moje osobno ime pozdravio predstavnike Podravke, predstavnike medija, kolegice, kolege i svi koji su prisutni ovdje. Normalno, ja, kao što ste rekli, ja se bavim proizvodnjom rajčice od 95. godine, isključivo za Podravku. Prije je to bilo jedan drugačiji vid proizvodnje, malo za tržište, malo za preradu. Koji sami bi dao? Sigurno da je ono što je rekao i Dalibor, koji s njim najbolje surađujemo, sa njim i sa Lukom, oni su s nama koji nas slušaju, kaj je dobro, kaj je loše, da je siguran otkup, sigurna cijena i redovno plaćanje najveći adut koji će mi dati daljnju stimulaciju da radim sa Podravkom. U to ne ulazimo, to nije nikakva dilema. Kako proizvesti, to je naša stvar. Znači, mi moramo što bolje se organizirati, da što više rovi proizvedemo, kvalitetne, s kojima one onda mogu dobro preraditi i napraviti kvalitetno proizvod. To je to.